Hvala lijepo, kao što je i predsjednik HDZ-a grada Gospića rekao, mi smo imali i sinoć i jutros sastanak s obzirom na kondicije koje ćemo imati, s obzirom na jučerašnju raspravu proračuna za 2013. godinu, gdje su s menom danas župan Ličko-senjski, gradonačelnik grada Gospića, predsjednik stranke gradskog odbora HDZ-a Gospića Mladež, gospođa Ana Rukavina, koja je i predsjednica odbora za gospodarstvo HDZ-a Ličko-senjske županije, zamjenik gradonačelnika. I juče kada smo slušali, ja sam rekao i u Saboru, sam očekivao jedan državnički govor premijera vlade gospodina Milanovića. Govor koji će biti potkrijepljen i optimizmom, jednim realnim optimizmom, da će hrvatski građani i da ćemo mi u Saboru čuti kakav je proračun, čuti optimističnu najavu, ali taj optimizam, naravno, svi smo očekivali da će se bazirati na određenim činjenicama. Ono što upozorava, a citirat ću, odnosno parafrizirati izjavu premijera za proračun za iduću godinu, rekao je otprilike ovo: on je rađen inercijom, rađen je inercijom s obzirom na prošlogodišnji, odnosno proračun od ove godine, i na proračune od prošlih godina. Ta rečenica, ta činjenica izrečena od premijera mora zabrinuti hrvatske građane i hrvatsku javnost, a i nas u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Pa ako je inercija, ajmo malo zajedno analizirati proračun ove godine. Bio je baziran na gospodarskom rastu od 0,8%, a vidite da na kraju u trećem kvartalu je gospodarski pad od 1,8% i na međugodišnjoj stopi očekuje se pad od 1,5 do 2%. To je dakle gospodarski pad ove godine. Još jednom napominjem, a proračun za ovu godinu je baziran na činjenici od gospodarskog rasta od 0,8%. Sad pogledajmo, svaki proračun ima tri cilja. Jedan je gospodarski rast, drugi je očuvati i potaknuti radna mjesta i treća, ojačati domaću i međunarodnu poziciju tvrtki. Možemo reći čak da je ovaj proračun, s obzirom da smo zadržali kreditni rejting, ovu treću točku, da je ojačao ili održao domaću i međunarodnu poziciju tvrtki, da je u tome i uspio. Ali ako govorimo o gospodarskom rastu, dakle, on je od minus 5 do 2 na godišnjoj razini, vidjet ćemo na kraju, ovih dana će izaći ti podaci, i imamo oko 60-70 tisuća novo nezaposlenih i danas je ta brojka negdje oko 350 tisuća. I sad premijer vlade govori da će idući proračun za iduću godinu biti inercijom kao i proračun ove godine. I rekao još jednu činjenicu, a citiram ga: ako bude predstavljao proračun za 2014. sad vam obećavam da će on biti puno, puno drugačiji. Nakon godinu dana vlasti, dakle, obećava da će tek proračun za 2014. biti po njemu bolji. Ono što zabrinjava, naravno, nerealne kondicije na kojima se formira ovaj proračun, a svi znamo i čuli smo jučer da ga baziraju na gospodarskom rastu od 1,8%. Svi vjerujemo i držimo i bili bi svi sretni da taj gospodarski rast bude 1,8%. Ali javno sam jučer pitao i u Saboru, pa i danas kada smo razgovarali i sinoć o proračunu, rećemo nešto i projekciji proračuna na županiju Ličko-senjsku, kada smo razgovarali što bi to trebalo potaknuti gospodarski rast, to su privatni sektor i tvrtke. E sad, ako čujete, možda niste znali podatak, da ove godine te tvrtke koje moraju generirati gospodarski rast, morale su servisirati 7,2 milijarde eura. Dakle, vratiti duga. 4,5 milijarde vratiti duga i još,
što su zadužile kod tvrtki Čeri, odnosno Matica, 2,7 miliona eura. Dakle, ukupno moraju vratiti oni koji bi morali inicirati gospodarski rast 7,2 milijarde eura ove godine, a dio tog kredita je preprogramiran za iduću godinu. I banke ukupno je država ove godine morala servisirati 12,1 milijardi eura, dakle na tvrtke se odnosi 7,1 milijardu, na banke se odnosi 3,5 milijardi eura i svi smo danas svjesni činjenice da će to banke vrlo lako servisirati ove godine ili do kraja ove godine, jer je njihova dobit bila 4,7 milijardi eura, dakle lako će vratiti te 3,5 milijarde eura. Gospodarski rast od 1,8%, svi ekonomski neovisni stručnjaci, analitičari bi bili zadovoljni, pa i Svjetska banka, kako vidimo, da gospodarski rast u Hrvatskoj bude na onoj pozitivnoj nuli. Ako izostane gospodarski rast od 1,8%, a posjetit ću vas još jednom da je ove godine planiran 0,8%, a da imamo minus 1,8%, dakle, ako izostane ovaj rast od 1,8%, to znači dodatni deficit ove države od 7 milijardi kuna, a planirani je sada deficit od 10 milijardi kuna. Dakle, ukupno bi to deficit iduće godine bio 17 milijardi kuna, a uvjeravam vas da će, kao što je bio rebalans i ovoga proračuna, da će do ljeta iduće godine doći do rebalansa i ovog proračuna. Reći još samo nekoliko karakteristika današnjeg, odnosno proračuna za 2013. godinu. Od 1.1. su obznanili građanima da ide povećanje PDV-a sa nulte stope na 5% za kruh, mlijeko, lijekove, ortopedska pomagala i za kino predstave. Reći sljedeće, to je obveza prema Europskoj uniji, ja kažem da, ali to je trebalo i je obveza prema Europskoj uniji od 1.7. iduće godine, a ne od 1.1. To će dodatno opteretiti i onako osiromašeni džep hrvatskih građana. Mi smo jučer predložili, nadamo se da će barem to prihvatiti, da budući povećavaju stope PDV-a za osnovne živezne namirnice, da barem smanje stopu PDV-a na meso, ulje i masne prerađevine. Deficit od 10 milijardi kuna za iduću godinu ide sav na kamate. Dakle, svaka država, pa tako i Hrvatska, se zadužuje određeni iznos, ali je dobro kad taj određeni iznos ide u gospodarstvo, u razvoj. Mi se ove godine i iduće godine zadužujemo samo da bi servisirali kamate. Nikada u Hrvatskoj nije bilo zaduživanje iz jednog razloga kao što je to za iduću godinu. Samo ćemo se zadužiti da servisiramo kamate. Dakle, nema apsolutno nikakvog ulaganja u gospodarstvo i u onaj dio koji bi trebao biti jamac gospodarskog rasta. Ono što zabrinjava u ovom proračunu i kroz to ćete vidjeti koliko je nerealan, i činjenica da su materijalni rashodi planirani na razini 2011. godine, ne ove godine, nego 2011. E sad, što znači materijalni rashodi? Struja, voda, plin, grijanje, nafta, benzin, sve je to od 2011. godine, a vidimo, otišlo između 10 do 60%. S obzirom na to, trebali bi i materijalni rashodi koji su osigurani u proračunu biti veći. Vidimo sada da ide i struja je otišla gore, i plin, i grijanje, a materijalni rashodi su ostali isti. To je samo jedan segment koji govori o neracionalnom i proračunu koji jednostavno rečeno ne može držati vodu. Ono što je možda najbitnije, vidimo da se i priprema štrajk prosvjetara, čini mi se sutra, jel? Ili ovih dana, u idućoj godini su planirane uštede od 2,3 milijarde kuna za čime će se zapravo derogirati prava iz kolektivnih ugovora.
kako se mogu uštedjeti, i reću vam ovdje, ja sam izračunao sebi, pa ću i taj izračun podijeliti s vama, kako se to mogu uštedjeti 2,3 milijarde kuna. Ponovit ću, očekivao sam državnički govor premijera da će reći, bit će teško, neće biti lako i to svi znamo, kriza je tu. Učinit ćemo to, to, to i to, molim vas tu za potporu, ali tada, tada i tada će nam biti bolje. To je izostalo. Čuli smo kukanje i čuli smo da je ovaj proračun rađen inercijom, ponovit ću to još jednom, vrlo opasna rečenica, inercijom s obzirom na proračune od proteklih godina. E sad pogledajte, ne treba se vraćati u prošlost, ali radi proračuna moram. 2001. godine medicinske sestre su imale neto plaću, govorimo neto dohotku, 3.900 kuna smanjili su na 3.100 kuna, 19%. Liječnici su imali plaće 6.200 kuna, smanjili su na 5.300 kuna, smanjili 15%. Nezdravstveni djelatnici u zdravstvu imali su plaću 3.600 kuna, smanjili su na 2.700 kuna za 25%. Zašto to govorim? Izračunom smo došli do činjenice da se godišnje, dakle iz džepa građana, izbijeno, uzeto 559 miliona 34 tisuće i 32 kune na godišnjoj razini, a u 4 godine vlasti, tada koalicijske, 2 milijarde i 236 miliona 136 tisuća 128 lipa. Postavljam pitanje premijeru, vladi, je li to tih 2 milijarde i 300 miliona kuna koje žele uštedjeti iduće godine i da li će i da li se priprema po svemu sudeći da i rezanje prava i plaća u javnom sektoru. Da je tome tako, govori i činjenica da je Ministarstvo zdravstva koje je generiralo 1,5 milijardu kuna duga ove godine, a 500 miliona su sanirali. Za iduću godinu planirano i usprkos toga 150 miliona kuna manje za Ministarstvo zdravlja. Za Ministarstvo unutarnjih poslova, a tu je, možemo se složiti, i nacionalna sigurnost u pitanju, MUP je dobio 300 miliona kuna manje. Znanost, svi se kletemo, ovdje ima mladih, predsjednica studentskog zbora je tu, jel? Ne, sestra, jel? Svi se kletamo u znanost, u školstvo, u zemlju znanja, a znanost dobiva 230 miliona kuna manje. Poljoprivreda, koja bi trebala biti jedan od generatora gospodarske stabilnosti u Hrvatskoj, je razrezano 300 miliona kuna manje. I još ima jedna bitna činjenica na što treba upozoriti građane. Pored povećanje PDV-a, pored porezne presije, kako još žele doći do 3-4 milijarde kuna? Privatizacijom. Što to znači? Prodat ćemo Hrvatske ceste, prodat ćemo Croatia osiguranje i ono što je pogubno za ekonomsku nacionalnu politiku, prodat ćemo Hrvatsku poštansku banku, jedinu nacionalnu banku u koju hrvatski građani vjeruju, i to pokazatelji poslovanja Hrvatske poštanske banke kažu, ali spremni smo i prodati tu jedinu dobru nacionalnu banku da bi se uprihodovalo 3 do 4 milijarde kuna više. Postavljam pitanje gospodinu premijeru ove vlade, da li će kao i 2001. kada su prodali kontrolni paket dionica Plive za 750 miliona kuna ispod tržišne vrijednosti, a to niko danas ne postavlja pitanje, bilo bi zanimljivo, da li će, tada su prodali, dakle, kontrolni paket dionica Plive i sanirali dug u zdravstvenom sustavu. Da li ćemo ponovno privatizirati ove vrijedne domaće tvrtke da bi pokrili, ne dugove, ne nesposobnost današnje vlade. I na kraju, rekao sam da smo imali sinoć i jutros sastanak oko projekcija proračuna na županiju Ličko-senjsku. Mi smo se svi ovdje u županiji duboko nadali da Vlada Republike Hrvatske
Kukuriku, vlada Republike Hrvatske, neće u širokom luku obilaziti Ličko-senjsku županiju kao što je to radila vlada 2000. do 2003. godine. Sjetimo se tada, porazne činjenice. Ni jedan ministar tadašnje vlade ni jednom nije bio na području Ličko-senjske županije. Valjda zato što tada nije bila kompatibilna, reću to tako, vlast na nacionalnoj razini i na lokalnoj razini. Sada neki ministri i dođu. I mi smo se ponadali, moram reći, da smo se ponadali ipak jednom novom odnosu, drugačijem odnosu nego ta bivša vlada prema Ličko-senjskoj županiji, ali kada uzmete proračun, onda ću vam reći da smo ove godine, s obzirom na 2011. godinu, ova županija za izravnavanje decentraliziranih funkcija dobila 2 miliona kuna manje. To je odnos ove vlade prema junačkoj Ličko-senjskoj županiji, koja s ponosom možemo reći nije više uteg oko vrata gospodarskom razvoju Hrvatske po svim pokazateljima. A projekcija 2013. godine za decentralizirane funkcije ova županija će dobiti manje oko 3 miliona kuna. Dakle, ukupno, s obzirom na 2011. godinu, samo što smo letimično pregledali, a ovih dana ćemo to podrobnije analizirati i ponovno možda sjesti s vama i reći vam neke činjenice, ukupno, dakle, ova županija će dobiti između 5 do 7 miliona kuna manje.